Društvo istraživača Vladimir Mandić-Manda krajem jula organizovalo je memorijalnu akciju Durmitor 2024. U sklopu akcije organizovane su i promocije i prezentacije posvećene jubileju, a premijerno je bio prikazan i dokumentarni film o istraživačima u Centru za kulturu Žabljak. Detalje sa akcije i svakako nešto više o filmu ovog jutra čućemo od predsjednice Društva istraživača Vladimir Mandić-Manda, Ljubice Bulatović. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro. Evo, lep povod da se vidimo, dakle, da čujemo utiske sa ove memorijalne akcije, ujedno i da oni koji nisu imali priliku do sada se upoznaju sa detaljima vezanim za dokumentarni film, imaće priliku sada čuju nešto više o tome, ali hajde da krenemo upravo od ove memorijalne akcije, kako je ona protekla, kako je zapravo bila osmišljena i koliko članova je zapravo bilo deo ove akcije. Pa utici sa akcije su stvarno prelepi, okupilo se mnogo istraživača, tačan broj stvarno ne znamo zato što je Žabljak stvarno bio pun istraživača i Valjevske tablice svuda, ali negde mislimo da je bilo 80-ak istraživača. Naravno, svi su se na kraju žalili da im je bilo premalo ta 3 dana, ali negde smo zbog poslova i drugih obaveza ograničili tako. Dobro, dosta aktivnosti je tu bilo i to je na neki način bila prilika da se sadašnji istraživači susretnu sa onim istraživačima koji su ranije bili aktivni više u društvu, hajde tako da kažem. Kako su protekle sve te aktivnosti što se tiče predstavljanja vašeg sad rada upravo njima? Pa konkretno prva aktivnost memorijala i otvaranje memorijala je bila neka debata u kojoj su učestvovali i stari i novi istraživači, dakle koji su prenosili i to šta se trenutno dešava, pričali neke stare priče, ali smo i pričali o tome koliko istraživači utiču na lični razvoj i na život dalje. Nakon toga smo se peli na Bobatov kuk, tu se izdvojilo 20-ak istraživača, 12 je stiglo na vrh i naravno i uz taj put je bilo dosta upoznavanja pošto su bili i stariji i mlađi i na kraju smo otišli na Todorov do, na mesto stradanja Vladimira Mandića-Mande. Tada smo isto čuli od starijih ponovo priče o tom tragičnom događaju i negde smo tu zatvorili taj memorijal. Naravno, imali smo i premijeru filma, ali pričat ćemo više. Da, jubilej na neki način obeležavate i ovim filmom koji si pomenula, dakle dokumentarni film na kom se vredno radilo u nekom prethodnom periodu, premijera simbolično zapravo na Žabljaku. Kakvi su utisci? Jeste, pa premijeru smo upravo zbog cela naše povezanosti sa Durmitorom odlučili da održimo u Centru za kulturu Žabljak. Premijera je odlično prošla, pogotovo što sem istraživača, to je bilo dosta meštana iz Žabljaka i sela Tepca, gde su istraživači najviše boravili ranije. Tako da su i njihove reakcije bile vrlo pozitivne. Neko je tu došao zbog svojih prijatelja koji su govornici u filmu. Neko je došao zato što je video da se nešto dešava i stvarno smo nakon toga čuli vrlo pozitivne i divne reakcije na film. Ono što vas očekuje jeste da u sklopu Tešnjevskih večeri taj film prikažete i Valjevcima. Sad, isto kao što je posebna emocija bila upravo na Durmitoru, verujem da će isto tako posebna atmosfera biti upravo i ovde u Valjevu. Da, pa prvo, mislim da premijera će biti organizovana naravno za sve istraživače koji nisu mogli da dođu na Durmitor, ipak je to nije svima bilo omogućeno. A s druge strane, jako nam je drago što možemo film da prikažemo svim prijateljima istraživača koji su i zainteresovanim ljudima koji vole film, prirodu i slično, tako da, eto, bit će vrlo zanimljivo. Imaćemo priliku da u nekim našim narednim emisijama čujemo i reč reditelja i pretpostavljam da je to bio veliki izazov i za njega, da se nađe baš upravo u toj ulozi, a to je ideja koja traje negde već neko vreme da se to upravo, stoji zapravo kao ideja da se to realizuje i pogodilo se to baš da bude za vreme, da kažem, tvog mandata. Koliko je sad to izazovno sa jedne strane, a opet s druge strane treba da budeš vjerojatno ponosna na to što se upravo sada realizuje. Da, pa mislim reditelj Antonije Manojlović i ja smo negde pre 4 godine samo pričali o ovome. Kasnije smo čuli da se ta ideja već ranije pojavila, tako da smo sada u sklopu ovog jubileja 55 godina, kada je i on shvatio, pošto studira kameru, kada je on shvatio da je spreman za to, kada sam i ja sad negde završila srednjoškolske obaveze i ostalo, i naravno kad su se i ostali ljudi uključili, kad su prepoznali ideju, uspeli smo da napravimo neku veliku stvar. Jako nam je drago što je to prvi negde kompletan televizijski i filmski prikaz istorije istraživača. Do sada je to postojalo u formatu knjige i sličnih stvari, ali u formatu videa, filma nije, tako da nam je... Vjerojatno nije bilo lako ekranizovati to i koliko je sad bilo teško skupiti sve te ljude koje ste želeli zapravo da vidite naspram sebe, odnosno da se upravo njihove reči čuju u ovom prvom dokumentarnom filmu Istraživači. Da, pa mogu u ime cijelog tima da kažem da je to neka naša slika istraživača i šta smo mi sve uspeli kroz to istraživanje da saznamo o celoj istoriji. Nažalost, nije moguće staviti sve ljude koji su i bili istraživačima i pomogli istraživačima od 69. do danas. Tako da smo izvukli neke najbitnije tačke u istoriji društva i pričali smo sa ljudima za koje stvarno mislimo da najviše mogu da nam kažu. Naravno, verujemo da nismo uspeli sa svima da razgovaramo dovoljno. Tu je bila i devojka Katarina Pavić koja je istraživala u stvari preko knjiga i uz razgovor šta sve treba da pokrijemo. Tako da je i to samo za sebe bilo celo jedno istraživanje. Čula sam samo sad dok si pričala nekoliko imena, ti, Antonije, Katarina, ali verujem da je to daleko veća grupa ljudi koja je bila uključena u ceo ovaj projekat. Da ga tako nazovemo. Da. Pa mislim, tu počeši od ljudi koji su tehnički radili na filmu, dakle to su studenti Akademije umetnosti u Beogradu. Njih je 4-5, čini mi se, koji su, 3 koji su konstantno bili na filmu i kasnije su pomagali još neki njihovi prijatelji. Van toga imali smo, mislim, naravno istraživači su dosta uskočili u pomoć što se tiče i trenutnih istraživača aktivnih, što se tiče saveta društva, što se tiče stvarno najstarijih članova koji su tu od početka. Tako da je veliki broj ljudi radio na ovom filmu, što davanje materijala, što u razgovoru sa nama, što konkretno daje u filmu sagovornik. Da, dobro, veliki skup ljudi, dosta obiman posao i na kraju je to dalo, verujem, odličan rezultat. Ja verujem da će biti odlična reakcija onih koji dođu upravo u Valjevo da pogledaju ovaj film i verujem da će to biti posebno doživljaj za sve vas. Koliko je trajao otprilike, ajde sad, ceo taj proces, odnosno koliko je bilo potrebno vremena da se realizuje ovaj projekt? Da, pa u julu prošle godine smo imali prvi sastanak sa timom, na kraju se to svašta nešto izmenjalo i u oktobru smo počeli pripreme pred snimanje i prvo snimanje je bilo u martu. Od marta do jula smo snimali i onda su oni to sve... Išlo je u montažu. Da, bili ste vredni, bili ste brzi, moglo bi se reći, tako da stiglo je sve da bude u godini jubileja. Sad pomenuli smo tešnjarske večeri i to da će zapravo film tada biti prikazan. Ono što vi standardno radite jesu te neke aktivnosti na platovu ispred Centra za kulturu. Da li će tako biti i ove godine, odnosno da li ćete ovaj Valjevski letnji festival iskoristiti kao priliku da predstavite ono što radite i na taj način pozovete druge mlade da vam se priključe? Da, pa istraživači su vrlo aktivni na ovim tešnjarskim večerima. Za početak mi ćemo 12. avgusta sa Kolubarskim udruženjem mladih učestvovati na sajmu aktivizma. Tako da ćemo se uključiti u tu organizaciju sa drugim organizacijama mladih, organizacijama za mlade, gde ćemo se za početak malo predstaviti. Naravno, to će sve, kao i prošle godina, procvetati kad mi sami budemo 15. avgusta imali naše predstavljanje, kao i ranijih godina. Dakle, tu ćemo imati, kako se zove, predstavljanje svih grupa. Dakle, sve grupe će imati svoje i panoe i bit će to prilika da se u stvari novi članovi priključe istraživačima. Tako da je takav neki program kao i svake godine i 14. avgusta imamo premijeru u Bioskopu 85. poziv svima da dođu prvo na premijeru filma, a onda i da čuju i da vide ono što vi radite i ja verujem da će se neko i priključiti. Sad, ovo što radite u godini jubileja nije samo to. Dakle, vi ste angažovani na drugim nekim poljima i realizuje se tu i dosta nekih drugih stvari svakako i u planu. Jel možemo da čujemo bar neke detalje o nekim od njih? Da, pa evo stiže septembar, tako da ćemo u septembru kao i svake godine imati tu našu promociju i prijem novih članova, sastanke za nove članove i podmlatka i starijih grupa. Nakon toga već tradicionalno u novembru doduše sledi njihova prva akcija, tačnije prva akcija za nove članove. Ali negde pored tih aktivnosti koje su svake godine se dešavaju, imat ćemo jedno istraživanje u selu Brezovice. Nekoliko nas se okupilo, tako da ćemo iz oblasti etnologije, biologije i geologije raditi to neko interdisciplinarno istraživanje i prikaz terena, pa se nadamo da će to izroditi neki zbornik radova. Dobro, zanimljivi projekti, zanimljivi planovi. Verujem da će biti povoda da se još viđamo i u studiju, ali i na terenu, zašto da ne. Evo, samo za kraj da kažemo vreme za kada je zakazana premijera filma, verujem da je to bitno za sve one koji nas gledaju. Dakle, 14. avgusta u 8:30 uveče. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu i puno uspeha u daljem radu. Hvala.